Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Podravina i Prigorje. Danas vas vodimo u Koprivnički poduzetnik na finale KC lige te u Ludbreg koji je ugostio indijskog veleposlanika. Tu su i planovi projekata koji se tiču Koprivničke škola te okrugli stol Udruge osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice. Ostanite uz našu emisiju. Koprivnički startup Nanodi dobio je novog investitora koji će im omogućiti još veća širenja na strano tržište, a novosti stižu i za Koprivničke osnovne škole. O čemu se radi pogledajte u minutama koje slijede. Koprivnički poduzetnik mjesto je uspješnih poslovnih priča, najnovija tiče se tima Nanoda i startupa koji je na nedavnoj konferenciji poslovnih anđela u Zagrebu osvojio 3 nagrade te dobio i prvog investitora Davorina Štetnera, predsjednika Hrvatske mreže poslovnih anđela. Zbog svoje inovativne ideje koja je odlično prihvaćena na tržištu, Koprivničanci su bogati za još jednog investitora, Adriana Ježinu. Mene privuklo tu nekoliko stvari. Jedna stvar je što je Saša i ekipa su ljudi puni entuzijazma, imaju taj jedan duh poduzetnički koji energiju koja vuče i koja na neki način je jedan od preduvjeta za uspjeh. I imaju također i proizvod koji je sa dvije strane inovativan, što je danas jako važno, a to je da je inventivan u smislu patenta i da je u smislu procesa. Znači, jako bitno je nama kao investitorima da imamo mrežu inkubatora po cijeloj Hrvatskoj. Znači, u ovom trenutku ima jako puno inkubatora u Hrvatskoj, čak lista postoji od nekakvih 40-50 komada, ali mogu vam reći, ja sam ih obišao skoro sve i ima ih svega nekoliko koje dobro rade, a evo, drago mi je da i ova konferencija i ova investicija je dokaz da Koprivnica je u samom vrhu Hrvatske po inovacijama, po kvalitetnom mikrosistemu za startupe i mogu reći da evo, čestitam Martina i tebi i kompletno i Koprivnici i svima vama tu što ste izgradili ipak jedan sistem koji producira te startupe. Želja nam je s ovog kraja pokazati da se može napraviti velike stvari, može se orijentirati prema izvozu i iz male Koprivnice napraviti ozbiljan i konkurentan posao. I pustit ćemo malo da ove planove koje smo napravili kratkoročno da ih realiziramo i kažem, onda ćemo nastupiti na šire tržište, spomenuo sam i američko i azijsko, pa ćemo u tom segmentu vidjeti gdje ćemo dalje. Direktorica Koprivničkog poduzetnika Martina Golčić govorila je o prednostima djelovanja u inkubatorima te je istaknula kako svojim stanarima predviđa globalni uspjeh. Ova priča danas o Nanodiju neću puno govori nekoliko stvari, a to je da se iz Koprivnice može uspjeti, da je upornost sigurno opravdana, da ovakvi sustavi kao što je inkubator ubrzaju rast, olakšaju rast i ne samo rast nego i tu poznatost, odnosno tu vidljivost da poduzetnik koji ovdje radi sigurno će biti vidljiviji zajednici, široj zajednici nego da je doma u stanu, garaži ili zaključan u uredu. Danas ja bih htjela da počnemo zapravo slaviti uspjehe i da razvijamo kulturu uspjeha, jer mislim da nam je to jako važno, pogotovo u poduzetništvu, a pogotovo u mladim ljudima koji trebaju, vjerujte mi, puno snage i hrabrosti da se u poduzetništvo upuste. Koprivnički će tim prvo uz pomoć investitora zaštititi svoj patent i dodatno pravno urediti odnose s distributerima, a uskoro planiraju i nova zapošljavanja. Uz infrastrukturne radove na gradskom parku, središnjem trgu i prigradskim naseljima i u Koprivničkim će se osnovnim školama realizirati važni projekti. Kazao je to zamjenik koji obnaša dužnost koprivničkog gradonačelnika Mišel Jakšić, te najavio što nas sve očekuje u ovoj godini. Tu bi svakako dodao da su naše osnovne škole kao i naš vrtić doista ponos ovog grada i da smo ponosni na rezultate koje ostvaraju. Naravno da se ponosimo i našim srednjim školama i sveučilištem Sjever, iako nisu u našoj nadležnosti. Obišli smo sve osnovne škole u koje je i prošle godine u opremu naših osnovnih škola i glazbene škole uloženo 400.000 kuna. Otvorena je informatička učionica u Đuro Ester. Ove godine to isto planiramo napraviti s braće Radić. Kad pričamo o osnovnoj školi braće Radić, tu svakako moram dometnuti da pripremamo energetsku obnovu
zgrade osnovne škole Braća Radić koja će biti teška i sad ovisi o sufinanciranju fonda, ali radi se o cirka nekih 4 milijuna kuna. Anto Nemčić-Gostovinski, isto tako imamo određene tehničke zahvate, ali ono što je važno za dodati da kod Anto Nemčića-Gostovinski će u sklopu rekonstrukcije parka niknuti novo sportsko borilište. Isto tako zajedno sa ravnateljicom se radi na projektu botaničkog parka, botaničkog vrta između Domoljuba i osnovne škole Anto Nemčić-Gostovinski i siguran sam da će to dati jedan novi šarm i novu vrijednost središtu grada Koprivnice. Osnovna škola Đuro Ester trebala je dobiti sportsku dvoranu kao i umjetnička škola Fortunat Pintariš koncertnu dvoranu u sklopu sinagoge, no sve je to pod upitnikom zbog javno-privatnog partnerstva koje nije naišlo na razumijevanje od strane vlade, dodaje Jakšić. Tu dobivamo jako puno kontradiktornih informacija. U tom paketu je osnovna škola i na Podolicama, ali ljudi koji rade JPP, dakle stručne službe državne koje se bave JPP-om se bore da taj projekt ide dalje. Nažalost, signali koje dobivamo iz Vlade Republike Hrvatske pokazuju da će se od JPP-a odustati. Daj Bože da me razuvjere i borit ćemo se da nas razuvjere. Što nam naravno mijenja planove za izgradnju osnovne škole Podolice i rekonstrukcije Đuro Ester i umjetničke škole. Što nam naravno govori da ćemo vjerovatno definitivno do kraja ostati bez love za gimnaziju, što je isto tako jedna zanimljiva stavka za naš proračun. Ali onog trena kad država kaže da je odustala od toga i kad javno vele da ne misle graditi škole u ovom gradu, u ove županije, a očito onda na taj način i u cijeloj Hrvatskoj više neće graditi škole, mi ćemo imati svoj model s kojim ćemo krenuti u rješavanje osnovne škole na Podolicama i rekonstrukcija osnovne škole Đuro Ester i naše sinagoge. Za prijevoz osnovnoškolaca iz 24,3 milijuna kuna, za 500 studentskih stipendija osigurano je 3,3 milijuna, a svi oni projekti koje smo do sad provodili, primjerice besplatne bilježnice, nastavljaju se i dalje, dok ćemo ovisno o gradskim financijama ulaziti i u neke novitete, zaključuje Jakšić. Indijski veleposlanik i indijska ministrica gospodarstva posjetili su Ludbreg. Udruga osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice održala je okrugli stol na temu brzine, a zatim krećemo na finale KC lige gdje možete doznati tko je novi prvak. Pogledajte priloge. Velika indijska investicija u tvrtku koja posluje u Ludbregu bio je jedan od razloga službenog posjeta veleposlanika Indije Sandipa Kumara i indijske ministrice gospodarstva i trgovine Nirmale Sitaraman. Ministrica je kazala kako su u Zagreb željeli posjetiti još neki dio Hrvatske koji je bogat povijesnim i tradicijskim znamenitostima, te kako su čuli da je Ludbreg centar svijeta. Ovaj posjet Hrvatskoj je nešto čemu smo se radovali jer ćemo potpisati bilateralni sporazum o ekonomskoj suradnji između naših zemalja, stoga je to i glavni razlog našeg posjeta. Goste su dočekali varaždinski župan Predrag Štromar i ludbreški gradonačelnik Dubravko Bilić, koji je kazao kako zbog dobrog primjera investicije iz Indije mogu pružiti potporu i znanje i drugim zainteresiranim sredinama koje bi mogle privući indijske ulagače. I naravno, mi nećemo stati samo na ovoj investiciji, predočit ćemo ministrici i ambasadoru Indije zapravo koje su to mogućnosti koje Ludbreg nudi i drugim investicijama, s obzirom evo da smo potpuno spremni prihvatiti i druge ulagače u naš grad. Zadovoljni smo jer smo evo u zadnje tri godine investirali su upravo strani ulagači preko 400 milijuna kuna u ludbreško gospodarstvo. Ove godine očekujemo isto preko 150 milijuna do 200 milijuna investicija. Izuzetno mi je drago da je ministrica trgovine i industrije iz Indije došla na sjever Hrvatske, došla posjetiti jednu tvornicu od investitora iz Indije, ali i došla vidjeti kakvi su uvjeti općenito na sjeveru Hrvatske. Osim grada Zagreba, posjetila samo naš kraj, jer samo tu je dobila informacije da je tu najbolje investirati. Na to smo izuzetno ponosni i to dokazuje da smo dobro područje za investiranje ne samo stranih investitora, nego i hrvatskih investitora. Bilić je dodao kako Ludbregu ima mjesta za sve one koji žele raditi, te kako Ludbreg nije samo centar svijeta, nego i plodno tlo za razvoj dobrih investicijskih ideja. Nakon sastanka u gradskoj upravi, gosti su krenuli u turistički obilazak Ludbrega.
Kao dio aktivnosti projekta Super sigurni u prometu, Udruga osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice održala je okrugli stol na temu Nisi cool ako voziš brzo. Bili su pozvani svi oni koji direktno ili indirektno brinu o mladima. Predstavnici srednjih škola, lokalne i područne samouprave, policijske uprave te članovi Županijskog savjeta za sigurnost prometa na cestama. Svrha je opet naravno skrenuti pozornost na stradavanje mladih ljudi koji jesu vozači, koji su na bilo koji način sudionici u prometu. Dakle, nastojimo opet upozoriti na one tamne brojke o kojima već evo od prošle godine u ovom projektu govorimo, ali naime ne samo u ovom projektu nego kroz različite periodične aktivnosti naše udruge. Naravno da je prije svega važno razvijanje svijesti. Ključ, rješenje svih problema ide od svijesti. Dakle, ako smo svjesni samog problema, onda možemo i neke stvari napraviti. Možemo popravljati infrastrukturu cestovnu, naravno ona koja je u našoj moći. Možemo više poraditi na preventivnim programima u školama, možemo više poraditi sa našim savjetom za sigurnost prometa. Znači, čitav niz stvari možemo odraditi. Ako barem jednu osobu spasimo, našim aktivnostima učinili smo puno. Dodaje predsjednica udruge Bolje sutra Marija Mraz. Spomenimo je kako je brzina prema statistici policije jedan od glavnih uzroka događanja prometnih nesreća. Zaboravimo da su i neki drugi sudionici koji su jako spori, koji su i stariji ljudi i osobe s invaliditetom i djeca. A evo, taj mladi čovjek uvijek nekud žuri, njemu se uvijek nekud žuri, on nikad nema vremena i onda, nažalost, završi tako kako završi i život se, nažalost, okrene puno puta na sasvim drugi smjer od kojega je zapravo želio, jer ovo nitko ne želi da mu se dogodi, a dogodi se. Aktivnosti projekta koje je odobrilo Ministarstvo unutarnjih poslova, a udruga ga provodi u suradnji s Koprivničko-križevačkom županijom, regionalnim klubom IPA Koprivnice i udrugom Roma Korak po korak, usmjerene su prije svega mladim osobama u prometu, vozačima i onima koji će to tek postati. Sljedeće događanje na rasporedu je 27. veljače kada će članovi Županijske skupštine pokušati riješiti problematične prometne situacije koje će im predstaviti članovi udruge. Osma sezona KC Lige Koprivničkog malonogometnog prvenstva u organizaciji Koprivničke udruge za rekreativni sport dobila je svog novog prvaka. Cijela je sezona nosila uzbudljive preokrete, a iako je Bimbo većinu vremena bio na vodećoj poziciji, tek je u zadnjoj utakmici osigurao prvo mjesto uvjerljivom pobjedom 4-1 protiv momčadi Proti Mavik. Ponosni na novog prvaka su i organizatori. Pa evo, završilo je zadnje poglavlje ove avanture zvana KC Liga. Iza nas je stvarno 11 prekrasnih kola, 11 kola druženja. Po prvi put u povijesti KC Lige Bimbo je osvojio naslov, stvarno onako kao organizator. Ne mogu naći bolju ekipu koja bi ove godine osvojila ovaj naslov, prvo zasluženo, a drugo, zato jer Bimbo je predstavljao jedan taj pravi rekreativni sportski duh jednog zajedništva i boljeg pobjednika KC Liga ove godine nije mogla dobiti. Samim time pokazalo se da je ono što radi ova Koprivnička udruga za rekreativni sport ima smisla. Ova godina je bila još samo jedan nastavak na sve ono što smo do sada radili i smatram da je budućnost pred nama još uvijek, ima još puno prostora za razvijanje. Za petama prvaku Bimbu nalazili su se romantičari koji su savladali Klikaj.hr te aktiv koji su dobili induktu, te su zbog istog broja bodova igrali za drugo mjesto. Romantičari su se s 5-2 pokazali boljima od prošlosezonskih prvaka aktiva, te im je pripala srebrna medalja. Jedna od onih glavnih prepoznatljivosti KC Lige je da nema favorita. Svako ga može dobiti i to je ono što ovu ligu radi prepoznatljivom. Dakle, nema onog ko će odlučiti nekakvu utakmicu ili skočiti. Kao što smo vidjeli, tri ekipe su konkurirale u zadnjem kolu za naslov prvaka. Hvala Bogu, više niko ne ispada pa smo se riješili malo nekih tenzija. Ali isto tako i u ženskoj konkurenciji bilo neizvjesno. Dakle, jednostavno ne možemo nikoga izdvojiti posebno. Svako je na svoj način doprinio i zanimljivosti i kvaliteti. Kod ženskih ekipa zlatnu su medalju uvjerljivo osvojile Iskre koje su se već nekoliko kola ranije bodovno izdvojile, druge su Drnje, treća ekipa Lila, a četvrte Kapljice. Pa evo, ja se ovim puta stvarno moram prije svega zahvaliti voditelju podravske ekipe Iskre, Klesarstvo Dejan,
koji je dvije ekipe doveo na KC ligu i Kapljica koji već godinama radi jedan nevjerojatan posao, okuplja cure oko sebe, radi sa njima. Ovo je već drugi puta da su osvojili naslov na KC ligi, cure fantastično rade, imaju stvarno odličnog stručnjaka i pred njima je stvarno jedna lijepa budućnost. U Ligi bez briga prvo je mjesto također nekoliko kola ranije osigurala momčad Komunalca, drugo je mjesto pripalo gradu Koprivnici, a treće Formi Legalis. Trofeje, medalje i priznanja dodijelili su zamjenik koji obnaša dužnost gradonačelnika Mišel Jakšić, predsjednica zajednice sportskih udruga grada Koprivnice Jasmina Stričović te predsjednik Koprivničke udruge za rekreativni sport Tomislav Zalar. Deveta sezona KC lige ponovno kreće u studenome, a organizatori najavljuju kako su u tijeku pregovori sa sponzorima za prvu ljetnu ligu. Dragi gledatelji, hvala što ste bili s nama u još jednoj emisiji Podravina i Prigorje. U nastavku pogledajte Info Plus Koprivničko-križevačke županije, a mi se vidimo za tjedan dana. Srdačan pozdrav iz Koprivnice!